Dobar dan poštovani gledatelji na fakat podcast. Želim vam svima boži blagoslov. Izjava koju je predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković dao u vezi donacije novca hrvatskih poreznih obveznika u visini od 3.370.000 kuna ili oko 4,5 milijuna eura za izgradnju katoličke kapele uh, u Betlehemu izazvala je međunarodni skandal a izjava njegovog ministra vanjskih poslova gordana um, grlića radmana izazvala je skandal u zemlji i navukla uh, ljutnju i bijes um, stanovnika hrvatske a, a premijerova izjava izazvala je ljutnju i bijes arapskog svijeta protiv republike hrvatske jer on je uh, izjavio da se um, da, da će donacija za izgradnju katoličke kapele odlično doći promociji Hrvatske i da će iz Izraela doći onda puno turista u, na primjer, Zadar. Oprostim, molim vas, pa Betlehem se ne nalazi u državi Izrael, nego u Palestini. I premijer ima obvezu po međunarodnom zakonu da prizna palestinsku državu jer je rezolucija u ENA 19. iz 1948. godine, jasno po tom pitanju, dakle, sveta zemlja se dijela na dva dijela. U jednom dijelu su židovi dobili svoju državu, to je država Izrael, a u drugom dijelu su palestinci dobili svoju državu, palestinu koja je već koja je postojala sa svojim državnim institucijama i prije toga imali su i svoju narodnu banku, kovali su svoj vlasti novac i papirnati novac izdavali um, imali su svoja ministarstva i tako dalje znate <gled> zamislite da netko za grad zadar kaže da to nije hrvatski grad nego talijanski ne? pa kako bi se mi hrvati osjećali to je jedna a, dimenzija a, neodgovornosti i a, jedne bahatosti i oholosti koju primjećujemo kod tog sina bivšeg komunista koji je bio oficir u Udbi i u ime Saveza komunista i tajne policije kontrolirao je odnosno televiziju Zagreb A njegov sin je bio danas premijer a danas je inače 23. kolovoza za a, znači međunarodni dan a, osude a, totalitarizma i autoritarnih režima posebno mi u Europi smo svjedočili tome Međutim, nećemo baš čuti osude, na primjer, njegovog oca, ne, koji je bio komunist, niti očeva i djedova svih tih dužnosnika Republike Hrvatske, čiji su preci svi bili komunisti, znate. Gotovo svi u pravilu. I partizani, ne. I oni nama danas govore o katoličkim kapelicama u Betlehemu, pa poštovani gledatelji, tko je tu lud, a tko pametan, znate. Da, da, tako to izgleda, a oni uh, danas uh, vidjet ćete uh, što će uopće reći o uh, osudi um, zločina komunizma, znate, neće ništa reći, oni se svi prave sad antifašisti, kao nitko nije bio komunist, ne? a komunisti su se dičili, bili su ponosni što su komunisti, i ovako su šake dizali u zrak 45 godina, ne. <tuh> Njegov pak ministar vanjskih poslova, inače multimiljoner uh, Gordon Grlić Radman, reče za tih 450.000 eura da što se ljudi u Hrvatskoj uzbuđuju, pardon, um, pa to je kao jedan malo veći stan. Pa čekajte malo, gospodine ministre. Malo veći, ako je to samo malo veći stan, pa dajte kupite samo malo veći stan jednoj, um, ajmo reći, četvročlanoj Hrvatskoj obitelji, da može normalno živjeti, znate ako je to samo tako, ne. Lako je njemu priča, znate, uh, on je naslijedio od svog oca dobar dio imovine, znate, davanim ugovorima, ne. A njegov otac je bio direktor u socijalizmu, znate. I naslijedio je jednu uh, firmu, jednu tvrtku, koja je izdvojena iz pika sljeme u Zagrebu i uh, postala je unosna tvrtka za zbrinjavanje crknutih životinja, ne. Ima milijunske prihode, profit. Pa lako je bilo, znate, doći do tvrtke u kriminalnoj pretvorbi i privatizaciji i sada reći da je 450.000 eura ništa, ne? Naravno da nije ništa za ljude koji ne znaju cijeniti nešto, ne? Zato što nisu sami to zaradili, nego su naslijedili kao sinovi komunista, znate? Privilegirana klasa u Republici Hrvatskoj, ne? Evo, na to sam a, se htio posebno osvrnuti, a, a svaki vjernik će primijetiti da tu nema nekakve duhovnosti u tom činu doniranja novca, eto na molbu o, o, jednog o, Franjevačkog samostana u Zagrebu. Ne? A zašto se Franjevci, a, vi niste obratili Zagrebačkom nadbiskupu koji je deponirao 100 milijuna eura u Vatikanu na osnovi ovog novca što Katolička crkva u Hrvatskoj svaki mjesec dobiva znači 50 milijuna kuna uh, na osnovi vatikanskih ugovora kao očetu za komunističke zločine, za uništavanje crkvene imovine od strane komunista i tako dalje. Trebalo bi napraviti reviziju tih ugovora i vidjeti reviziju, znate, to ne znači ukidanje odmah automatska, ali reviziju da vidimo je li uh, sada u međuvremenu vremenu, znači katolička crkva obeštećena što su je komunisti uništavali imovinu i otimali imovinu ili nije, znate? Ili zašto se vi Franjevci niste obratili papi Franji u Rimu, znate? Pa, zar Vatikan, nema Vatikansku banku, ne? Pa lako će onda izgraditi katoličku kapelicu, ako mu je stalo do toga, ne? A ne od siromašnog hrvatskog puka uzimati. Mi smo imali nekoliko potresa u Hrvatskoj u zadnje vrijeme, pa obnova na Banovini i u Zagrebu uopće nije počela. Ne? Kako je to moguće? To je moguće uh, samo zbog ove uh, teške političke korupcije u Hrvatskoj. Ne? I sad uh, HDZ ima naravno svoju klijentelu. Jedan od uh, klijenata mu je uh, katolička crkva, pa to je isto korupcija, znate da se za novac kupuje blagonaklonost katoličke crkve pa kakva je to sramota znate, Bog će vas kazniti zbog toga ne? i to se već a, sada i događa evo poštovani gledatelji na to o, sam se htio o, osvrnuti za sada ostaćemo ako Bog da u kontaktu i komentirati i druge stvari o, što se oko nas događa i što nas zabrinjava Dakle, posebno i u vezi tih takozvanih cijepiva i cijepljenja. To jest ove diskriminacije koja se sad provodi na cijepljene i necijepljene. Ne? Tako da, um, za sada toliko. Držite se i doviđenja.